nama koji nismo rođeni Maglajlije, nekako je najteže da naučimo da izgovorimo pravilno ime ovoga naselja koje ću danas da posjetim. A u pitanju je Moševac. Tako da evo, sad idem u Moševac, u Moševac. Da snimimo malo i ovo naselje, da vidimo šta se tamo lijepoga može vidjeti, saznati i naučiti. Kad se ide ovamo iz naselja Ravna pa prema Moševcu, malo ima makadama, pa se onda dolaze od ovih prvih kuća. A pogledajte ovamo, molim snimatelja da malo snimi ovu stranu, ovamo desno. Gledajte kako lijep pogled dole na dolinu, na šumu. A i na ona naselja dole, ja ne znam je li ono već dolina Bosne ili šta. Nisam 100% siguran. Evo ga, znači sad smo već tu u selu Moševac. Ovdje mezar je sa nekoliko starih mezarova. Evo tamo vidim jedan sa arapskim tekstom, znači vrlo stari. Jedna zanimljiva kuća od cigle, vrlo interesantno. Pitat ću gazu, smijem je malo snimiti. Šeper iza mene, znao što je šeper? Znao što je šeper, šeperša je bila. Šeper je izbijen između ovog drveća. Aha, pa si ti onda cigla. Ovo je jedinica fasadna cigla, ozidana, i to sad tako da se drveće vidi da je izloženo vani i fasadna cigla. To ništa se vani više ne dira. A ovo je vango dograđeno, kasnije 73. I tu je dograđeno, to je zidano jedinstvom ciglom iz Malterstva. A da mi reci, je li te 60. neki tu rađeno? Mijenjao taj šeperovim ciglom. Napravljena iznova, sa šeperom i zemljom. Te 64. A kad si ti mijenjao te cigle stavio? Ovo sam ja mijenjao, imao malo jači od 2 godine. Aha, dobro. To sam ja prepravio. I sad unutra je Malterstva. Ja. Unutra je vređeno Malteri. I kupatlo, WC, sve unutra zadobljeno. Ja, sve moderno, ja. To nije bio. Ma ja. I one kuće nisu imale u sobom. Evo, znači, ovdje u Moševcu jedna kuća građena 1964. Evo, gazda kaže da je tada ona bila u stvari šeperuša. Znači, od šepera napravljena i onda je on prije 2-3 godine zamijenio ono unutrašnje ostijel koja je od blata i od onog pruća, jel tako, isprepleteno pruće bilo i blato nalijepljeno. Ja. To sam izbio i ozidom. Izbijeno je to i ozidano je ovom jedinicom ciglom. Evo vidite kako to sad izgleda. Znači on je htio da to ostane u tom obliku, jel kako izgledalo nekad prije, samo malo drugačije. Aha, magaza je znači u zemlji dole. Ukopano, vidiš, eto dokle od taj dio. Ja. Od ključa, pa malo, moraš snim, magazu, interesantno. Aha. Može. Može, hvala puno. Lijep je i pogled odavde. Ima li koji naziv ovaj dio Moševca? Kako se ovo zove? Nema nekog, ja. A gdje mi reci ona sad stara dole džamija? Kad je ona građena? 46. 46. znači. I nije nikad renovirana, ona nije sad u funkciji, ali tako? Ona nije u funkciji, ali unutra ona je u upotrebi. Ali pošto je nova napravljena, ja? U nju niko ne ide. Ja. Unutra je ostalo i tepi, ono sve je ostalo. Aha. I struja sve. Ja. Lijepo vam je ovdje, pravo lijepo. Ide malo ta. E, kaže gazda da je ovaj dio ovdje nadograđen, nekad 74. čini mi se reče. Je li tako, gospođo? 74. A kuća inače izvorno, znači te 64. napravljena, znači ovaj dio ovdje je bio samo napravljen. E, znači taj podrum koji je ukopan, evo vidite, u zemlju. I tu sigurno je puno hladnije nego na polju, jest. Kuda uđete u neku pećinu. E, pogledajte, znači tu je u zemlji.
najmanje metar ovamo, dole, a gore sigurno i više u gornjem dijelu. Evo ovdje piše 2020. Jel? Da je rađena rekonstrukcija ove kuće. Znači gazda je ostavio sve onako kako je 64. Samo je ciglu dodao umjesto šepera. Znači umjesto šepera je cigla. Jel se ovo ostavio i stare prozore? Da vidi kakav je WC unutra. Ja. Svaka čast. Ja. Znači pravi moderni WC unutra, a svana, rekao bi čovjek, starinski onaj vanjski. Ja. Lijep, super. A tamo je u podromu, čini mi se, hladnije puno nego... Pa ja. Ehe, to ko u pećinu da ulaziš. Ja. Dobra ostava, znači, za sve. Super. E, ova dole štala je, vidim, blatom lijepljena i ona. Možda i ona bila šeperuša. Ne, ona je tako i napravljena. A tako je napravljena, ja. Unutra, ja. Aha. Ovo se zove lager, drven. On je samo drven. Ovo ovdje? Ja, ribarski. Aha. Aj, priči ću njega malo s njim. Kako ono ime bi? Hazem. Da ne spominjem ime, jel? Ti ćeš mene. Ako hoćeš da ne spominjem, nema problema, ono, da sjećem. O što ima veze, nek se zna da je Hazem. Ja. Neka. Boga mi dobro šliver odle, pravo. Ja. Aha. E, kako reče gospodin da se ovo dole zove, to ja odmah zaboravim. Ko šupa za drva. Evo, drveta sve napravljeno, vidite, starinsku. I to je u njegovom vlasništu. Pogledajte kako lijepo izgleda. Vjerovatno hrastova daska. I tamo jedan ovaj koš za žito. E, ovu sam šljivu vidio kako je rodila, pogledajte. Ne mogu odoljeti da ne probam. Ja, je li ovo tvoje? Sve. Ja. Ja. Pazim, vrijedan domaćin. Svaka čast. Gledajte kako lijepo. Znači, žena nisti. Ja. Pa dobro. Valja i ženu vrijednu naći. Ja. Evo malo šljivica, da pojest, malo se osvježit, pa idemo dalje. Idemo dalje niz Moševac, silazimo ovim putem, sve je nov asfalt, znači put izvrstan. Evo i ovdje vidim jedno mezarje,
i sa donje i sa gornje strane Mušić, znači Mušić tu sahranjivani. Ovdje gore dva samo. Pogledajte kako je lijepo odavde. Pogledajte dole u dolinu. Počeve, dakle, selo koje je vezano za magistralu, za magistralni put M17, tako da su kuće koje su uz magistralu i vezane za trgovinu, za ugostiteljstvo, mnogo je onih koji drže takve objekte, a u ovome gornjem dijelu, naravno, i poljoprivreda i stočarstvo. A da u zadnje vrijeme koji u svim selima to stagnira, malo je ljudi koji drže stoku, poljoprivreda i onako, hajde da kažemo, ljudi siju, ima plastenika, ali stoke je vrlo, vrlo malo. Ovaj ovdje dio Moševca mi se posebno sviđa, niz ovaj potok, vjerovatno potok ima neko ime, ali ne znam kako se zove. Ima ovdje prilično dosta kuća. I evo ovdje jedna stara džamija. Evo sad sam saznao od Himze da je džamija napravljena 1946. godine. Ja ću otići sad gore do džamije da je malo snimim. Evo ovdje vidim jedna hajr česma. Tu je jedna stara kuća. Vidite kako je lijepo napravljena česma. Vode ima. I tu hladna voda kuli. E, idemo gore do ove stare džamije. Pogledajte ovdje ovu staru kućicu. Mala prizemnica. Vidim da je zidana blokovima. Onim betonskim. Tako da i nije toliko stara kuća. A džamija je, evo već sam rekao, iz 1946. godine, znači. I trenutno se ne koristi jer u Moševcu ima izgrađena je nova džamija tamo u drugom dijelu sela.
tako da je ova napuštena, prepuštena sama sebi, kako da to kažem, drugačije. Vidite, tu ima nekoliko mezarova starih. Da vidimo. Znači, 1965. je sahranjen Mujo Mašić, 89. Saliha, 53. Alija, 47. Avdić Sača. Prvi put čujem za ime Sača. Ovdje Avdića Iša, 69. čini mi se. I evo ga, jedan vrlo star. Sad ovdje, čini mi se, 1979. vrlo neobičan oblik brojeva, pogledajte. Da li je 73. A još dole nešto ima uklesano. Ne znam, nisam siguran. Evo ga, je 32. znači. Nišan 1032. Džamija, vidite. Građena klasično nekako, kao što su se kuće u Bosni gradile u zadnje vrijeme. I tu je munara koja je pored prilično visoka. Vrata su otvorena. I vidim dosta paučine, znači nije se dugo u nju ulazilo. Hajde ti tamo, nemoj ulaziti. Evo ovdje za obuću. Vrlo je, vrlo zagušljivo unutra. Vidite, tu je puno prašine. Znači, ne održava se. Evo Abdesthana. Ovdje piše Hajr učini Husanović Duda te uvede svjetlo u džamiju Moševac. E, ne piše kada, koje godine. A ovam piše ovu džamiju su gradili džematlije, ovdje fali ja, Moševca i Ravni od svojih dobrovoljnih priloga. Početak raditi, počela raditi 5.1.1946. godine, a završena 1.11.1946. godine. Ovdje je dokument iz 69. prijepis dokumenta, Islamska vjerska zajednica u Socijalističkoj Republici Bosni i Hercegovini Sarajevo. Avdić Ismet, uvez s vašim pismom 3.1.69. kojim ste uputili Vrhovnom islamskom starješinstvu Sarajevu povodom ukopavanja mrtvih oko džamije u Moševcu. Ovim vas izvještavamo kako slijedi. Vaša tetka Delić Sača, čiji umrlog Avdi Avdića, uvakufila je jednu svoju njivu u Moševcu 1946. godine. Njiva je veličine 18 dunuma. Njena želja je izražena da se na toj njivi sagradi džamija, što je i učinjeno. Nadalje, da ju se prouči svake godine po jedna hatma i da ju se kolje kurban. Isto tako izrazila je želju da se ona u tu njivu kopa, kao i njena braća Sulejman i Alija i njihova žena Iša i Hanča. Nije odredila nikome drugom pravo da se ukopava u to zemljište. O uvakufljenju sačinio je uvakuf Naami, tadašnji šarijatski sudija, vjerovatno ovu, ne znam, Durmić Hajdar. Uvakuf Naama je pohranjen u arhivi suda u Maglavi, pa se može isti uvid napraviti. Kao što se vidi, pomenuta njiva uvakufljena je za džamiju u Moševcu, vodi se u gruntovnic kao svojina iste džamije. Nije nam poznato koga je Sača odredila za Muteveliju, pa se to može vidjeti iz dotične uvakuf Naami. Dužno svih vjerskih organa pridržavati se uvjeta koji su postavljeni ovako name. Znači, zamjenjuje predsjednika DRM Ruždić. Da je prijepis tačan original, tvrdi uvjerava predsjednik Herceg Emin. E, znači, uvakufila zemlju. E, sad ćemo ući ovam u ovu džamiju. Pogledajte, ovdje jedan pano. Džemat Sukija Omerdino polje. Sukija džamija, jel? Stari grad Maglaj, džemat Čobe,
zakona slobode vjere i pravnom položaju crkava i vjerskih objekata u Bosni i Hercegovini. Ovo je iz 2004. godine. Evo ga džemat Moševac. Je li ovo ovdje u izgradnji nova džamija zbog ukazane potrebe? Jula 2003. godine u samom centru naselja džematlije su počeli izgradnju nove džamije koja se nalazi pored magistralnog puta M17. Džemat Jusuf Pašine džamije, tu je kod Šumlje u Maglaju, Misurić i Jelovac. A vidite da je sve prilično očuvano, lijepo. A ovdje malo prokišnjava, ali je džamija napuštena, nažalost. Niko je više ne koristi. Sve džamije imaju ovako lijepe ove lustere. Pogledajte, ovdje je bio ventilator. Mektep 2016. Da li se ova džamija koristila čak do 2016. godine? Ovdje je štab, znači da se ovamo ne ide. Vjerovatno. Vjerovatno je pod u lošim stanju, tako da neću se penjati gore. Gumice za slavine. Jupi me čeka ispred. Eto ga, snimili smo ovu džamiju. Vidjeli smo kako izgleda unutra. Nažalost, napuštena, neiskorištena, ni u kojem smislu. Ali eto, mještani Moševca imaju sada novu džamiju, bliže magistralnom putu, M17, Sača, vidite koja je ukopana 47. Avdić Sača je poklonila ovu zemljište za izgradnju džamije i za ukop njen i još neke njene rodbine, porodice. Džamija ima i struju, vidimo, ima sve. Ali zahtijeva sigurno određena renoviranja. Mislim da bi bilo šteta da propadne potpuno, da se to ne renovira. Jel me se čini ili je kupola na Munari malo malkice nagijeta na desnu stranu? Činim se da jeste. Ovdje neki potočić. Pomalo ima vode u njemu. A ovdje na ovoj česmi tako hladna voda. Evo tu je klupa za sjest. Ali eto, nema nikoga da sjedi. Nema nešto mještana ovdje puno. Idemo sada prema tom centru naselja. Snimit ćemo put. Evo ovdje šehidsko mezare pored puta. I ovdje već smo bliže, jel, magistrali. I dosta je gusto naseljeno ovim lijepim kućama. I ako bismo sad nastavili ovim putem, izašli bismo na magistralu pored prodavnice. Mislim da zove Čupo. Ali mi idemo prema gore da prođemo pored ove nove džamije. Ako sam dobro zapamtio, tamo je pisalo da je 2003. godine donesena odluka o izgradnji ove nove džamije. Evo nas, što bi rekao moj rahmetli prijatelj Samir Efendija Muminović, u plodnoj Moševačkoj dolini, zaista prelijepom kraju. Ovdje je naravno već ravnica,
već tu dolina Bosne, dolina rijeke Bosne, i evo ga, to je znači ta nova džamija, ja mislim znatno veća nego li ona stara, i ljepše izgleda, modernije naravno. Evo vidite, dakle to je džamija u Moševcu, moderna, nova, izgrađena te negdje 2000 i neke, jel? Kao što smo vidjeli 2003. Donesena odluka o početku gradnje, a ja ću vas uputiti, podsjetiti da pogledate priču sa rahmetli Samirom Efendijom u divanhani koju je on osnovao ovdje u prizemlju ove džamije. Jedna prelijepa priča u kojoj možete svašta lijepoga čuti i naučiti. Naravno, priča je na ITV Story kanalu. Idemo na ovu stranu, proći kroz selo Moševac. Prostrano, veliko selo. Put koji vodi ka gore, ka vrhu sela, a mi ćemo naravno dole prema izlazu. I ovdje je škola, ovamo desno, poligon, zamolit ću kamerama da okrene tamo kameru da snimi. Evo, znači, djeca igraju loptu, fudbala. Odlična škola do 5. razreda u Moševcu. Izuzetno dobrom položaju. Znači, ovdje odmah izlazak na magistralu. I kao što sam rekao, mnogo je ovdje ljudi koji se bave trgovinom i uslužnim djelatnostima. Jer je ovo područje pogodno za te poslove, naravno. Restoran, kockica, kafe, pizzerija, kako god. Niz kuća, polja, usjevi, kukuruza i mnogo toga. Ja mislim da sam danas snimio zaista jednu lijepu priču, lijep obilazak još jednog maglajskog i bosansko-hercegovačkog naselja. Ja se nadam da ste vi uživali, da vam se sve ovo dopalo, da ćete nastaviti da pratite i gledate nastavnika. Što još da kažem, veliki pozdrav svima, hvala vam za ogromnu podršku koju mi pružate, vidimo se ubrzo u nekoj novoj avanturi, u nekom novom obilasku, putovanju. Ćao!